Svima od srca želim jednu veliku srdačnu dobrodošlicu. Svim našim učenicima danas, svim natjecateljima, voditeljima, odnosno mentorima i učiteljima i naravno dragim gostima. Pa molim veliki pljesak za sve vas. Također bih se na samome početku željela ispričati osnovnoj školi Sesvetski Kraljevec sa voditeljicom Sanjom Ljubičić. Naime, čuli smo da nam se danas neće pridružiti na natjecanju, no na svu sreću ipak jesu, pa su malo zakasnili u mimohodu, pa molim da ih sad još jednom također pozdravite velikim gostom. Na početku bih voljela pozdraviti i naše današnje goste, pa molim da poslušate ko je sve danas s nama i ko je uveličao ovo svečano otvorenje. Za početak pozdravila bi pročelnika Gradskog ureda za mjesnu samoupravu, promet, civilnu zaštitu i sigurnost, a to je gospodin Andro Pavuna. Molim pljesak. Također, kao i svake godine, s nama je gospodin Krešimir Mišić, voditelj službe prometne policije Policijske uprave Zagrebačka. Drugu godinu za redom s nama je voditeljica Odjela za poslovanje i razvoj školstva Gradskog ureda za obrazovanje, sport i mlade, gospođa Zrinka Lohe.